stanem na putu kući i na stanem baš kod dva psa koja se sunčaju u polju. A nisam ih primijetila prije nego što sam stala. I evo, tu su usred ničega. Sad ih treba negdje smjestiti i udomiti. A nemam ih gdje ni smjestiti i moram tražiti udomljenje. Gdje da ih smjestim? Crni malo ne da žutom jest. Malo su si već postavili hijerarhiju, a žuti je jako vesel. Crni ima malo više povjerenja prema ljudima, a crni je jako, a žuti je jako vesel. Tu nema, tu promet nije gust, ali ljudi brzo voze jer je, su sve polja, oni bi mogli ovdje i nastradat. I ne znam gdje borave inače, da li bi ih mogla ovdje nastaviti hranit dok se ne nađu smještaj.